Nova tema, hrvatska zemlja režima zaplašuje stanovništvo, koliko god bili strašni četnici, ustaše i partizani, bit će vam još strašnije kad dođu Amerikanci i NATO. Kao što sam ja čuo da Ameri i NATO imaju baze u Hrvatskoj još od 2005. godine, od 2006. Čuo sam da imaju baze u Dalmaciji i Slavoniji. Osim toga čuo sam da Amerikanci imaju baze u Italiji, Njemačkoj i Evropi, znači da su oni kad htjeli doći, došli bi još prije 10 godina. Ali moram primijetiti da u životu nisam nikad upoznao nijednog Amerikanca, i to nikad, ni iz Njemačke, ni Italije, ni hrvatskih baza u Slavoniji, ni Dalmaciji, ni nikad. Znači, Amerikancima se nije nikad nigdje žurilo, nego lijepo, polako, koji oni tamo debili što vode hrvatsku vojsku. A da su Ameri htjeli doći, mogli su doći još prije 10 godina, na primjer, ili prošle godine, ili pretprošle, ili kad god su htjeli. Sam to izgleda da vi Hrvati smrdite ko govno, pa vas svi zaobilaze, jer im previše smrdite, pa ne žele imat s vama veze.